bez cenzure. Kritičko mišljenje i analiza, promišljanje stvarnosti. Bez cenzure, jer građani trebaju znati. Bez cenzure, samo u programu Kvirinus radija. Sinjeri i Brišević, inače pokuša suradnja izvršne vlasti s oporbom, aktualne teme koje će, vjerujem, zanimati naše slušatelje. Referirat ćemo se odmah na prošlu sjednicu Gradskog vijeća grada Siska, na kojoj nije prošao rebalans proračuna. Kad govorimo o prošloj sjednici, ona imala i svoj nastavak, održana je u dva puta. U tom prvom njezinom dijelu nije prošao rebalans proračuna, pa i vi, vijećnici HSS-a, bili ste protiv prijedloga tog rebalansa. Zašto ste bili protiv tog prijedloga? Što je to što po vašem mišljenju taj rebalans nije zadovoljio, a vezano je uz vaše stavove? Pa dakle, kao što smo bili i protiv proračuna kada je u 11. mjesecu izglasavan, tako smo sada nastavno bili i protiv rebalansa proračuna. Zbog toga što u tom rebalansu proračuna ne vidimo ništa pozitivno što se promijenilo u odnosu na poljoprivredu, u odnosu na ono u stvari što Hrvatska seljačka stranka štuje, poštuje i cijeni i koga štiti, a to je hrvatsko selo, hrvatski seljak, hrvatski poljoprivrednik. Nastojimo se boriti za područje, za ruralno područje, samim time imajući na umu i činjenicu da je i Sisačko-moslavačka županija, tako i grad Sisak ruralno područje i da na kilometru kvadratnom živi svega 150 stanovnika. Ukoliko i mi dignemo ruke od tog područja, bojimo se da će hrvatsko selo doživjeti totalni egzodus koji već sada na vratima. Šta reći za taj rebalans proračuna? Sve iole naprednije zemlje, europske zemlje u okruženju, pa time i Europska unija, skrbe o poljoprivredi. Koliko skrbe dokaz je tome da njihovi proračuni iznose 50%. Znači jedna Europska unija će za poljoprivredu izdvojiti 50% koliko i za sve druge gospodarske grane, a nećete vjerovati koliki je proračun u gradu Sisku za poljoprivredu. Sramotnih ni 2%. Sa ta 2% ne možete riješiti apsolutno ništa u poljoprivredi, a svi smo puni fraza kako želimo zadržati stanovništvo na selu, kako želimo živjeti selo, kako želimo učiniti selo mjestom poželjnom za život, kako želimo povećati poljoprivrednu proizvodnju, kako želimo biti konkurentni, kako želimo turizam nahraniti svojim prvoklasnim proizvodima, a ne trećerazrednim uvoznima. To se ništa ne može napraviti na osnovu ovakvih proračuna koji nažalost su samo jedna slijepa kopija proračuna koji se rade i na državnom nivou, jer očito vladajuća koalicija koja je jednaka i u gradu Sisku i na državnom nivou nažalost poljoprivredu nije shvatila kao granu gospodarstva, dohodovnu granu gospodarstva, što pokazuju i istraživanja Agronomskog fakulteta, već ju nažalost smatra parazitom ovog društva. Mi smo nažalost svjedoci da nam obiteljska poljoprivredna gospodarstva propadaju iz dana u dan. Svjedoci smo da je poljoprivredna proizvodnja devastirana do kraja. Prvo što se loše desilo u našoj državi je taj rat koji je uništio stočni fond i poljoprivredu, a sada nažalost ove nepopularne mjere dovode do toga da je broj svinja pao za nekih 27%, krava za 20%, proizvodnja mlijeka za 25%, broj peradi se smanjio za svega na 6%. I to su sve brojke koje su vrlo crne i koje ne pokazuju da se ide u dobrom smjeru. Osim toga, gorući problem naših poljoprivrednih gospodarstava i žitelja ruralnog područja je izuzetno loša infrastruktura. Ono za što se mi zalažemo, a što opet nije pokriveno ovom proračunu, je da se omogući tim ljudima da, kud su već kažnjeni što žive daleko od urbanih središta, pa su im svi troškovi duplicirani u odnosu na one koji žive u gradovima, tu su još kažnjeni i sa izuzetno lošim cestama,
Meni se ljudi žale da oni već nakon 2 godine, pošto kupe novi auto, više je auto u toliko lošem stanju da ga više niko neće kupiti. Pa onda imamo situaciju gdje nam 85 čak mislim posto sela u Hrvatskoj ima negativan demografski priliv. Ja moram pohvaliti da mi na području ovoga grada Siska imamo jedno selo gdje je to pozitivno, to je Veliko Svinjičko i zato se možda posebno borimo za to selo. To je selo koje ima više đaka nego sve ostale škole u okruženju. I to su naši nekakvi Robinzoni i mislim da se ima zašto boriti, da se treba boriti. Osim toga, isto ti ljudi su tamo pogođeni, osim što imaju blagodat Lonjskog polja i rijeke Save, s druge strane ona im radi o glavi, pa je to isto aktualna gradska vlast nas je prozvala, nas kao oporbu, da smo neizglasavanjem ovoga rebalansa doveli do situacije da ljudi koji su bili pogođeni elementarnim nepogodama neće dobiti oštećenje za ono što im je stradalo. Ja moram reći da svaki proračun u svojoj stavci i u stvari da svaki proračun ima stavku koja predviđa takve izvanredne situacije, dakle situaciju poplave i moraju biti rezervirana sredstva za takve situacije. Ja ne znam i ne mogu vjerovati da se čekalo 6 mjeseci, a da se ljudima nije isplatilo to na vrijeme, a sada za svoje nekakve krive poteze žele svaliti sav taj problem na oporbu. Mislim da to nije u redu. To je bilo izuzetno hrabro od izvršne vlasti, jer to je na granici sa praktički otvorenom optužbom da je neizglasavanjem rebalansa onemogućena pomoć ljudima koji su stradali u poplavama. Pa da, izvršna vlast, oni imaju izuzetno dobru moć uvjeravanja i imaju izuzetno dobru moć govorenja, ja bih rekla, neistinitih činjenica pred sveukupnom javnosti grada Siska, da ne trepnu ni okom, takve činjenice idu u javnost, a dobro znamo da kada se laž ponovi više puta, da ona postaje istina. Bez cenzure, jer građani trebaju znati. Je li postoji suradnja, budući vi pratite upravo život ljudi na ruralnom području, obilazite ta područja, razgovarate sa građanima koji žive na tim prostorima, jeste li pokušali razgovarati sa izvršnom vlasti, ne izvan vijećničkih klupa? Pa bilo je u početku razgovora, međutim teško kad razgovarate i vidite da vas se sluša, ali vas se ne sluša. To je neko deseto čulo koje vam govori da očito su to teme koje izvršne vlasti nisu interesantne, očito su to ljudi koji njima nisu interesantni, mislim, to nisu njihovi glasači, moramo biti realni i priznati to. I onda jednostavno mi tu ne nailazimo na nekakve velike pomake. Bilo je razgovora, bilo je sugestija, bili smo nezadovoljni sa nedovoljnom uključenošću struke u izradu različitih programa, u izradu pa i ovoga proračuna. Također i vijeća koja čine poljoprivredne odbore, isto smo zamjerili da nisu pokrili široku paletu proizvođača koje imamo na ovim područjima i da su to čak i neki ljudi za koje renomirani proizvođači nisu ni čuli, međutim sve je ostalo na tom. Budući smo spomenuli poplave i već sada građani koji su u 3. mjesecu ove godine bili izloženi poplavama, i to ne samo poplavama radi visokih vodostaja, nego radi zaobalnih voda, posebno na području Odre-Žabna, Staroga Pračna, pitaju kada će se dugoročno riješiti problem što se tiče izgradnje nasipa, učvršćivanje nasipa
i tog područja, pa evo imate li vi takvih informacija i koliko tu politika, lokalna politika, dakle politika jednog grada, izvršna vlast može utjecati na, u ovom slučaju, Hrvatske vode i na one koji trebaju rješavati te probleme? Mi na sjednicama gradskog vijeća redovito, gotovo svi oporbeni vijećnici postavljaju pitanja vezana za tu problematiku. Međutim, odgovore koje dobivamo često su na kapaljku, često ne budu razrađena u dubinu srži problema i imam osjećaj da su ti odgovori pisani eto samo tako da se odgovori. Mi smo također pokrenuli pitanje i preljeva u Palanjku gdje se opetovano javljaju nakon svake malo veće kiše preljevanja onoga dijela ceste i ne samo to, već se zatvara i cesta Popovača-Sisak što čini izuzetno veliku gospodarsku štetu okolnom stanovništvu. Primjerice, djeca koja idu u školu iz Strušca do Siska imaju 15 km u nekom u normalnoj situaciji. U tim situacijama moraju prijeći i do 100 km, ali tada nema linija, moraju ovisiti o nekim privatnim načinima komunikacije sa Siskom i to je sve ono što se loše dešava. Dakle, za taj konkretno preljev u Palanjku HSS zauzeo i postavio pitanje barem 3 puta. Zadnji put na sjednici gradskog vijeća smo tražili da nam se točno brojkom i slovom od Hrvatskih voda traži koliki je iznos koji je uložen u to veledjelo graditeljstva, jer da jedno obično dijete iz osnovne škole koje poznaje osnove fizike, kemije i prirodnih znanosti, ja mislim da bi znalo da je to napravljeno tako da ne može popiti puno manje količine vode nego koje se tamo u takvim situacijama stvaraju. Također smo tražili da se taj podatak iznese pred javnost i da bude objavljen u Novom Sisačkom tjedniku. Još uvijek nikakvih informacija o tome nemamo. Nekakav odgovor smo i dobili, ali nismo dobili odgovor da li će biti objavljen taj iznos i gdje. Vidjet ćemo sada da li će se opet oglušiti na to naše pitanje, inzistiranje ili ćemo dobiti odgovor. Vijećnici HSP Ante Starčević, gospodin Batinjan i HDZ-a Darko Žak su isto postavljali pitanja vezano za poplave na područjima, upravo ovo što ste pričali, zaobalnih voda, Starog Pračna, Stare Drenčine, Žabna, Stupna i Sela. Vidim po onim zapisnicima što smo dobili da su stožeri bili, imali sastanke i da su doneseni nekakvi zaključci po kojima će se postupati, ali dokle se dalje došlo stvarno nemam informaciju. Bez cenzure, jer građani trebaju znati. Je li aktualna gradska vlast, a to je povod možda i za pitanje kako ocjenjujete godinu dana izvršne vlasti u gradu Sisku, možda više naslonjena u svojim odlukama, ali i u operativnim realizacijama na sam grad i na usko područje, ovo urbano područje, tako ćemo ga nazvati, grada Siska? Da, iz onoga što vidimo na terenu, što čujemo od ljudi, da, je tako je. Mi smo isto tako jednom prilikom kada je bila aktualna enzotska leukoza u goveda postavljali pitanje pomoći ljudima, nadoknade isto štete, jer tu ste imali situaciju kad se ljudima iz štale odvedu krave u ovom slučaju i oni po 4-5 mjeseci ostaju bez stoke, čekaju obeštećenje, to obeštećenje kasnije ide po nekim nerealnim tablicama, dakle nije to ekonomska cijena. A znači oni tih 4 mjeseca nemaju nikakvih izvora prihoda. Molili smo nekakvu simboličnu pomoć pa da se pokaže tim ljudima da se o njima razmišlja. Dobili smo kao da se treba razmotriti odgovor da se treba razmotriti problematika i sve ostalo na tom odgovoru. Dakle, ne rješavaju se. Ti problemi se uglavnom ne rješavaju. Uglavnom su svi problemi i svi zadaci i rješavanje zadataka
locirani na područje grada, na nekakve estetske zahvate, ja bih rekla, gdje se možda čak opet radi neorganizirano. Ja ne znam, lijepo je raditi ceste, lijepo je imati lijepe ceste, ali ja se više u vlastitom gradu ne snalazim, odem na posao u Zagreb, vratim se, ja više ne znam kroz kud mogu gdje doći, to je sve prekopano. Ja živim osobno na Zelenom brijegu, tamo je sad stvarno ko u Teksasu. Evo, ja ne znam da li se to moglo možda nekako drugačije organizirati, pa da se radi dio po dio. Mislim, ja sam laik, možda ja govorim gluposti, ali vidim da ni ovo nije dobro. U ovih godinu dana aktualne gradske vlasti logično je, rekao bi netko, da će oporba imati prigovore, logično je da je do jučerašnja oporba, koja je sada izvršna vlast, imala i primjedbe i kritike i reagiranja na sjednicama gradskog vijeća u onom prošlom sazivu. Međutim, čini se kao da se ipak neke stvari događaju puno drugačije u negativnom smislu, ili možda čak jednako događaju se iste stvari, a kojima se u predizbornoj kampanji prigovaralo bivšoj vlasti. Uzeli ste mi riječi iz usta. Naime, ja sam u politici mlada. U ovakvoj vrsti politike ja sam bila član stranke, ali nisam sudjelovala u radu gradskog vijeća. Tako da nisam imala prilike, osim preko ovako radio emisija, uživo prisustvovati. Međutim, ono što znam da su aktualni vladajući prozivali ove koji su sada u oporbi na isti način za iste stvari koje oni sad rade. Ja sam iskreno očekivala da će, kao što je i slogan bio, hrabrost za promjene. Očekivala sam neke promjene, međutim ja te promjene ne vidim, ili vidim da idu u krivom smjeru ako i postoje, i mislim da to stvarno nije nekome pozitivno, niti mu ide na ruku ako nekoga rušiš s elementima na kojima ti poslije izgrađuješ sebe. To sada imamo priliku gledati. Bez cenzure, jer građani trebaju znati. Naravno, na samom početku aktualna gradska vlast je rekla kako će se riješiti svih onih tereta koje je ostavila bivša vlast, a pri tome se mislilo na velik broj zaposlenih ljudi koje gradska uprava više nije mogla financirati iz postojećeg proračuna. Međutim, malo se tu u pregovorima i ublažio taj prvi broj o kojem se govorilo, međutim sada opet upravna vijeća trgovačkih društava donose nove sistematizacije, ali smo isto tako svjedoci i novih zapošljavanja, ali ne zapošljavanja u ruralnom području, u području razvoja turizma, u obrtima, u malim i srednjim poduzećima, u realnom sektoru. Da, evo vaš komentar na to. Pa da, a komentar će opet biti očekivani. Obećavala se jedna poštenija, pravednija, transparentnija, fleksibilnija gradska uprava, a mudri ljudi su znali reći da je pametno slušati svoje učitelje, da je pametno zadržati ljude koji već barataju činjenicama, koji barataju pojmovima, koji su u sustavu, da nije dobro odbacivati generale koji dobivaju bitke. Ovdje se desila takva situacija. Svaka čast ljudima, ja vjerujem da su to pametni ljudi, međutim, ipak životno iskustvo na radnom mjestu nosi svoje, to se ne može naučiti na fakultetu, ne može neko tko je tek diplomirao, tko nigdje nije radio, doći i voditi gradsku upravu. Zbog takvih stvari vjerojatno se dešava i ovo što danas imamo priliku vidjeti. Osim toga, očekivalo se onda da se ta administracija smanji. Međutim, informacije koje ja imam uglavnom idu u prilog tome, ne, administracija ostaje, a smanjuje se onaj radnik, onaj čovjek koji stvarno radi na terenu i koji doprinosi, čiji se rad konkretno vidi i koji se konkretizira.
Ne smijemo zanemariti da je na području grada Siska posljednjih godina ugašen velik broj obrta, da je željezara Sisak koja je zapošljavala nekad radnike iz cijele ove regije prestala s radom, da više ne radi ni Herbos. Ostala nam je rafinerija koja nije naša, nego je jednim dijelom mađarska, jednim dijelom u rukama Republike Hrvatske, ali na lokaciji našega grada, dakle grada Siska. U njoj rade pretežno ljudi s ovih naših prostora. Vi ste svojevremeno imali i svoj stav o rafineriji. Koliko grad Sisak, pritom mislim prije svega na našu izvršnu vlast i na gradsku upravu, može utjecati, a da se ne dogodi da rafinerija jednoga dana isto u bravi s vanjske strane bude imala ključ? Da, grad Sisak je bio grad i svijetle i bogate prošlosti. Grad Sisak je bio grad industrije. Mislim da smo u osnovnoj školi učili da je bio treći po gospodarstvu, ja sad više ne znam, Hrvatske ili Jugoslavije tadašnje, ali bio je respektabilan grad. Danas on to nije i danas više ne možemo očekivati da će ponovo biti industrijski grad. Međutim, ostala je ta rafinerija i ostalo je to za što se moramo boriti i što ne smijemo pustiti da propadne. Ono što zamjeram izvršnoj vlasti u gradu Sisku je to s čime su se oni u stvari i hvalili i što smo mi očekivali da će iskoristiti kako bi u grad Sisak donijeli neki novi val i novu energiju. Naime, očekivalo se da će utjecati na svoje stranačke kolege na državnom nivou da povuku neke konkretnije poteze i da se bolje, više i jače bore za rafineriju u Sisku. Bojim se šta će s rafinerijom u Sisku biti. Informacije iz sustava koje sam ja zadnje čula su bile dosta pesimistične. Ja ne znam da li su točne te informacije, jer nemam konkretnu informaciju. Međutim, mislim da tu bitku ne treba izgubiti i mislim da treba djelovati promptnije, da treba djelovati snažnije, pa pokrenuti peticiju za rafineriju će potpisati svaki građanin grada Siska, svaki stanovnik Sisačko-moslavačke županije će potpisati peticiju, pa i više na nivou Hrvatske, uopće se ne bojim za to. Treba pokazati da imamo zube, da se možemo boriti, a kažem, to se puno lakše radi ako ste na vlasti i ako možete pregovarati s onima koji mogu barem djelomično utjecati na rezultat. Bez cenzure, jer građani trebaju znati. Imamo europsku zastupnicu, odnosno zastupnicu u Europskom parlamentu, predsjednicu inače županijske organizacije Hrvatske seljačke stranke, gospođu Marijanu Petir, koja je uz još neka članstva u nekim odborima ušla i u vrlo važan, za koji se posebno i pripremala i rekla kako bi željela ući upravo u odbor za poljoprivredu. Koliko je zapravo kod nas, ne samo na razini grada Siska, nego možda i na razini cijele Republike Hrvatske, primjetljiv taj jal prema članu neke druge političke opcije koja nije u istom političkom kolaču, zajedničkom, koalicijskom. Točnije, kada bi se gospođa Marijana Petir angažirala, što vjerujemo da hoće li ovdje naići na otvorena vrata samim tim što Hrvatska seljačka stranka trenutno u gradu Sisku, a i u Sisačko-moslavačkoj županiji je u oporbi? Ja ću se nadati da će biti sve najbolje. Istina je, kada neko postigne uspjeh, onda ispada da su svi zavidni, onda svi gledaju nečiji uspjeh kroz plaću koju će povući za taj svoj posao, a niko ne gleda koliko to može dobrobiti donesti, pa sad konkretno i za Hrvatsku, ali za povjerovati je i za našu županiju. Ja vrlo dobro poznam Marijanu i znam kakav je borac i kakav je radnik i uopće ne sumnjam da će ona u Europskom parlamentu dati sve od sebe i ona je svjesna toga da je pred njom veliki zadatak i da nema pravo na pogrešku, tako da ja vjerujem da će njen doprinos biti maksimalan. Osim odbora za poljoprivredu ušla je i u odbor za ravnopravnost spolova, kao i zamjenica je u odboru za sigurnost hrane i javno zdravstvo, nisam sigurna da se baš tako zove. To su sve vrlo važni odbori i to su odbori koji
su vrlo bitni za Hrvatsku. Možda nisu za neke druge države Europske unije, ali za Hrvatsku su izuzetno bitni i to svakako treba iskoristiti. Naravno, oporbene stranke i oporbene i vladajuće imaju svoje komentare, pa čak i ljudi koje susrećete oko sebe imaju komentare. Mislim da je uopće nije potrebno voditi računa o tim komentarima. Bitno je da se radi u interesu hrvatskog sela, hrvatskog seljaka i hrvatskog građanina. Bez cenzure, jer građani trebaju znati. Kako vi kao predsjednica gradske organizacije Hrvatske seljačke stranke komunicirate sa svojim partnerima s one strane, dakle sa oporbom u kojoj ste i sami, a kako sa gradskim vijećnicima s one druge strane? Pa sa oporbenim vijećnicima, dakle, mi imamo naše koalicijske sastanke na kojima, pošto imamo otprilike približne svjetonazore, pa i neke zajedničke ciljeve, to je nešto što nas spaja i što nam omogućavamo da imamo jednu suradnju koja zna biti nekada malo vatrenija, nekada zna biti smirenija, zna biti i nekih konstruktivnih napada, prijedloga, ali to treba prihvatiti kao takvo. Što se čovjek više užustri, to su onda rezultati bolje i to se onda svako zainati više da dođe do tako je. Svaka stranka je otprilike se opredijelila za područje svog interesovanja i za populaciju koja je bitna, a osim toga sve stranke posjeduju svoje gospodarske programe za koje se nadamo da ćemo biti u prilici ih realizirati kad vrijeme dođe za to. A odnos sa izvršnom vlasti i sa izvršnom vlasti, ja moram reći strankama. Da nekakvog pretjeranog odnosa nema, neke komunikacije nema, sretnemo se na sjednicama gradskog vijeća, kada se dođe pitati za neko pitanje koje nas interesira, primi nas se, uputi nas se gdje možemo dobiti odgovor, ali nekakvih nema nekakve komunikacije. Istraživanja čitanosti na tiskovina na ovim našim prostorima pokazalo je kako čitatelji, točnije građani grada Siska, najviše čitaju Novi sisački tjednik. Novi sisački tjednik je zapravo bio platforma za informacije o svim događanjima u gradu Sisku, izlazi kao tjednik, dakle dovoljno za sakupiti sve ono što se u jednom tjednu događalo, a što bi moglo zanimati građane grada Siska. I onda se pojavio Sisački vjesnik. Moram vas pitati za vaš komentar na Sisački vjesnik, kojeg su neki doživjeli kao osobno glasilo gradonačelnice grada Siska, a neki su doživjeli možda i kao tiskovinu koja bi mogla onemogućiti Novom sisačkom tjedniku dalje rad. Ja se kao dijete sjećam Novog sisačkog tjednika, tada jedinstvo. Pa to je svaka kuća skoro primala. To su bile novine koje su se čitale, ja ne znam koje su to tiraže bile, ali su stvarno bile novine prepoznatljive. I dobro, i dalje je ostala tradicija, ne u tolikom broju, ali i dalje je to bilo glasilo grada Siska. I ja sam prvi put ostala zbunjena kada smo imali odbor za dodjele nagrada grada Siska, kada smo raspravljali gdje će biti objavljen natječaj za te nagrade. I tada je rečeno Narodne novine, Službeni glasnik i tako. Sisački tjednik se uopće nije spomenuo, što moram priznati kolega vijećnik Ivanković i ja smo tu reagirali i rekli da je nedopustivo da jedna takva stvar koja se tiče grada Siska i građana grada Siska ne bude objavljena u Sisačkom tjedniku i mi smo tu smo prvi put tada tražili da to bude objavljeno u Sisačkom tjedniku
i moram priznati da smo ugodno ostali iznenađeni da je to bilo i objavljeno. Isto tako smatram da je to novina koju treba podržati i koju nikako ne treba ugasiti. A što se tiče Sisačkog vjesnika, ja ne znam da li to zato što se ja sada bavim politikom, pa je na mene to sad tako ostavilo dojam. Možda dok se nisam bavila politikom, možda ne bi tako je. Ali sad kada sam onaj prvi broj dobila, pa da, dakle to je samo kao da čitaš ja i samo ja. Ja sam se čak pitala da kako koalicijski partneri vladajuće koalicije doživljavaju taj Sisački vjesnik, s obzirom da ja ne znam da li se još čije ime spomenulo u kojem tekstu ili se spomenulo, ali ovlaš i površno, osim od naše aktualne gradonačelnice. U drugom broju je već malo to bilo ublaženo, možda zbog kritika koje su bile upućene na gradskom vijeću, međutim ostaje ta gorka činjenica da pitanje je kakva je u stvari poruka, kakva se želi poruka i šta se želi s tim Sisačkim vjesnikom u stvari polučiti, kakav rezultat. Festival Željezara je rečeno javno i transparentno od grada Siska dobio 200.000 kuna, 50.000 kuna od Ministarstva kulture. Kultura nije jeftina organizirati takva događanja, to znaju ljudi koji se tim poslom bave. Međutim, zašto sada? Da, ja moram priznati da ja inače volim ova zbivanja koja su se dešavala na tom Željezara Festu, otprilike mogu se naći u tome. Međutim, ne mogu se naći u ovo vrijeme danas u tome, zato što evo sada plačemo da nemamo ljudima dati za poplavu. Na rebalansu proračuna ukinuli smo gradskim grobljima, javnim površinama, ukinuli smo osobama s poteškoćama u razvoju, ukinuli smo vjerskim zajednicama, ukinuli smo na toliko mjesta, a za ovo se tako velikodušno našao novac. Rekla bih, u krivo vrijeme je za to događanje otišlo toliko novca, bez nekakvih pretjeranih objašnjenja, bez bilo kakvog opravdanja. Je li Siščani osjećaju, Siščanka ste, iako radite u Zagrebu, je li Siščani osjećaju u ovih godinu dana nove gradske vlasti da im je bolje? Ma gledajte, ja bi bila sretna da osjećaju, ali ono što ja vidim oko sebe, ne želeći skupljati bilo kakve političke poene, ja sam za toliko ljudi čula da je u zadnjih godinu dana otišlo iz Siska, da to sada stvarno poprima frapantne razmjere. To ne kažem ja da je sad tu kriva samo situacija u gradu Sisku. U cijeloj državi je takva kaotična situacija, ali ne mogu reći da se bilo šta promijenilo u pozitivnom smislu. Jedine promjene koje ja vidim, to su promjene u zapošljavanjima. Promjene su opet u tome da oni ljudi koji izgleda imaju znanje i kompetencije su opet ostali negdje na marginama. Hvala vam lijepa na sudjelovanju u Bez cenzure. Hvala lijepa.